Kad ti je živi zid lijevo, golman bi trebao biti još malo desno. Aha, jer on pokriva svoj kut, a zid ovaj drugi kut. I uvijek ti je lakše dati gol preko zida ako uspješ pogledati. Ok, malo teže. Zato što Dakle, vidi golman. trebam stisnuti na zolju. Pokušavaš prebaciti zid u gol. Isto, sve je isto, znači naletiš se. Dobro? Sjajno. Dobro, ali mora postati neka taka kako ću dignem, ne? Da, samo lagan. To ti ovisi o tome koliko ti imaš težište znači svog tijela. Što si ti više iza lopta je već mogućnost da ode više tako. Ajde čekaj, napravit ću testise bez fura. Da ih ne lupim. Oni će se čučiti je prvo. Ajde. Jeste pokrili tite i to? Maca bi se ostala. Dobro, to što si napravila si mogla gađati onda drugi kut gdje je golman. To se radi onda tako. Ajde mi ja. To je već puno bolje. A ništa. Korner. Ako sam išta u nogometu naučila, to je da moram ponoviti milijon puta.